Županijsko zvono. Dobar vam dan, vrijeme je za emisiju Županijsko zvono, emisiju pod pokroviteljstvom Koprivničko križevačke županije u programu Radio Drave Ja sam Bojan Horvat, danas razgovaram s ravnateljem Županijskog zavoda za hitnu medicinu, eh, doktorom Matom Devčićem. Eh, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav, slušajte mi Radio Drave. I vam vruće? Ma nije. Nije? Ne, ne, malo, malo. Dobro, vidim da ste se lijepo raskomotili, možemo dakle krenuti na posao. Apsolutno, uvijek posao. E, nedavno ste evo vi osobno, ali time i naša županija dobili još jedno priznanje. E, imenovani ste predsjednikom Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu. Osim što je riječ o svojvrsnoj časti, ne treba spomenuti suma i veliku dozu odgovornosti. E... Pa hvala vam lijepo na prvo ovaj, na toj naravnoj informaciji dakle naši slušatelji možda približimo malo da je što se tiče kandidature odnosno imenovanja od vlade republike hrvatske dakle vlada republike hrvatske imenuje na tu, na tu poziciju u pitanju je dakle predsjednik upravnog vijeća hrvatskog Zavod za zavoda za hitnu medicinu upravno vijeće zavoda za hitnu medicinu hrvatskog zavoda je jedno kontrolno i upravno tijelo koje kontrolira rad Hrvatsko, radi i poslovanje Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, koji naravno kao pravna osoba ima i svoj proračunski nekakav okvir, određene pravne, pravne akte i propise po kojima funkcionira. upravno vijeće je tu da kontrolira, odnosno ispravlja eventualne nepravilnosti u radu Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu. Vjerujem da smo sad odgovorili na moje sljedeće pitanje, što je vama kao predsjedniku, ali i cijelom upravnom vijeću zadatak. Upravo to. E, dakle, da, upravo to, znači, jedan, mogu reći, jedan engleski izričaj, to je controlling, dakle kontrola poslovanja, prvenstveno poslovanja Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, naravno u okviru onih proračunskih sredstava koja su namijenjene u proračunu Republike Hrvatske Hrvatskom zavodu za hitnu medicinu i naravno donošenje od, donošenja određenih hakata i odluka unutar, unutar Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu. Uh -huh. e, kad govorimo o dužnostima koje obnašate na nacionalnom nivou, e, treba spomenuti da ste i član radne skupine za reformu djelatnosti hitne medicine. Što nam je za očekivati? E, reći ću ovako odmah u najavi da 8. travnja, dakle sada u petak, za dva dana ćemo imati jedan, možemo reći, radni sastanak, ali u biti to će biti sastanak koji će služiti kao podloga za informiranje dionika u zdravstvu, prvenstveno voditelja, odnosno ravnatelja zdravstvenih ustanova svih razina zdravstvene zaštite, dakle i bolnica, zavoda za hitnu medicinu, domova zdravlja, u svim županijama u Republici Hrvatskoj. Dakle, informiranje o namjerama postojeće odnosno aktualne zdravstvene administracije ministra, docenta Darija Nakića i njegovih suradnika da se počne implementirati reforma hitne medicine. Reforma hitne medicine u Republici Hrvatskoj će obuhvatiti niz segmenata u sustavu zdravstvene zaštite. Reforma će se nasloniti na sve dosadašnje napore i prijašnjih zdravstvenih administracija i e, bivšeg ministra e, gospodina Varge i svih onih koji su prije njega nastojali da optimaliziraju e, dostupnost i kontinuiranost zdravstvene zaštite što su dužni po Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, mm -hmm. znači dostupnost zdravstvene zaštite našim osiguranicima. Evo, dakle ta reforma koja sad kreće u tom smislu će biti najavljena sad u, u 8. travnja u 11. sati u školi Naravno zdravlja andrija Štampar, prvenstveno donosiocima odluka e, u zdravstvu na svim razinama, rekao sam ravnateljima zdravstvenih ustanova, a kasnije i naš našim osiguranicima odnosno našim pacijentima koje koje to sigurno jako interesira. Idemo malo svidjeti pa se vratimo natrag. Županijsko zvono. županijsko zvono Vraćamo se natrag u županijsko zvonu emisiju pod pokroviteljstvom Kupriničko-križovačke županije. Danas nam o aktualnostima govori ravnatelj Županijskog zavoda za hitnu medicinu dr. Mato Devčić. Evo spomenuli smo na početku emisije da ste na nacionalnom novu dobili važne zadaće, imenovani ste predsjednikom upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za uh, hitnu medicinu, ali i članom radne skupine za reformu djelatnosti uh, hitne medicine. Moramo stoga spomenuti da je prošli tjedan održan sastanak Županijskog savjeta za zdravlje, uh, jedna od tema bila je spajanje Zavod za hitnu medicinu sa sanitetskim prijevozom doma zdravlja zašto razmišljate o tom spajanju i što bi se time dobilo e, ono što smo dužni dakle spomenuo sam u našem evo prije nekoliko minuta razgovoru dostupnost je kontinuirana zdravstvene zaštite dostupnost kao vrlo važna važan segment toga o čemu pričamo je da je sanitetski prijevoz odnosno djelatnost saniticijskog prijevoza u ovom času u ingerenciji većine domova, domova zdravlja u, u republici hrvatskoj pa tako i u Koprinjčko-Križačkoj županiji samo šest županija ima objedinjen sanitetski prijevoz unutar zavoda za hitnu medicinu a to znači da na taj način mo, možemo i moramo povećati dostupnost tog segmenta, dakle, sanitijskog prijevoza, djelatnosti sanitijskog prijevoza našim osiguranicima, odnosno našim stanovnicima. Događa se to, nažalost, i iskustvo je tako, konkretno u Koprinicu, u županiji i u našoj općoj bolnici u Koprinici, prije dvije godine dok ja još nisam bio ravnatelj za odnosno dvije i pol dok, dok nisam bio ravnatelj zavod za hitnu medicinu bilo je situacija da su bolesnici po dva dana znali ležati u, u odjelu hitne medicine u općoj bolnici i čekat prevoz uh, kući to je nažalost bilo uglavnom u dane vikenda kad sanitetski prijevoz nije bio dostupan međutim uh, nakon što sam postao ravnatelj sam među ostalim mjerama koje sam uveo u, u, u izmjeni dinamike odnosno procesu rada hrvatskog zavoda za hitnu medicinu naše županije sam uveo i, i tu dostupnost sanitetskog prijevoza naravno samo kroz naša dva tima koja imamo tim u koprivnici sanitetskog prijevoza u zavodu za hitnu medicinu i na standard tim tim dva u križevcima međutim ispostavlja se da to nije dostatno a sad bih se nadovezao na ovu priču o reformi hitne medicine u Republici Hrvatskoj. Dakle, niz stvari se, će se pa ne, neću reći mijenjati, naravno nadograđivati kroz tu reformu u zdravstvenom sustavu, pokušat će se optimalizirati određeni aspekti rada i sustava hitne medicinske pomoći, ali i sustava obiteljske medicine koja isto tako je zbrinjava, odnosno bit će u, u, u kontaktu sa određenim brojem hitnih bolesnika, htjeli mi to ili ne, bolesnici traže pomoć od liječnika koji im je dostupan. Tako da, cijela, cijela priča sa reformom hitne medicine zaista obuhvaća sve, sve segmente zdravstvenog sustava mm -hmm. i obiteljsku medicinu i sustav hitne medicine koji podrazumijeva i zavode za hitnu medicinu i centre za hitnu medicinu, odnosno objedinjene hitne bolničke prijeme u općim bolnicama, odnosno bolnicama u Hrvatskoj, koje imaju takve odjele. Moram ispraviti nisu ravnatelji bolnica, nego voditelji odjela hitne medicine iz bolnice su pozvani na sastanak u petak. Uh -huh. Ono što nas očekuje u reformi hitne medicine, dakle, niz takvih uh, uh, zahvata u sustavu, odnosno nadogradnje, možemo to tako reći, pa je jedna od takvih nadogradnje i namjera uh, postojeće zdravstvene administracije i aktualnog ministra da se u segmentu odnosno djelatnosti sanitetskog prijevoza te djelatnosti podvedu pod ingerenciju zavoda za hitnu medicinu a to znači da bi svi automobili sanitetskog prijevoza i hitne medicinske pomoći bili pod jednim krovom u jednoj ustanovi koja bi što će samim time rezultirati povećanjem operativnosti sustava dostupnosti i segmenta sanitetskog prijevoza za e, naše bolesnike, dakle i u neradne dane takvih e, moramo reći da je tih neradnih dana u godini 115 dakle to nije malo trećina godine je djelatno sanitetskog prevoza u, u smanjenom obimu ili smanjeno dostupno ili nedostupno u Republici Hrvatskoj to je neprihvatljivo, ti auti postoje samo su zaključani u gašenje, to nije dobro a naši bolesnici čekaju ili im je odgođen prevoz ili jednostavno ne mogu ga ni izvršiti Dakle, to se mora mijenjati U tom smislu je administracija administracije Jednu od mjera u ovoj reformi hitne medicine Navodi i takvu namjeru Da se sanitijski prevozi podvedu U zavode za hitnu medicinu uh -huh. uh, U kojoj je fazi? priprema za to spajanje i kad, do kad bi trebalo biti provedeno? proces e, promjene odnosno prelaska možemo nazvati prelazak djelatnosti e, sanitarnog prijevoza iz domova zdravlja u republici hrvatskoj u zavode za hitnu medicinu je proces koji prema e, zahtijeva određen e, pravni organizacijski okvir dakle niz je toga što se mora unutar ustanova i domova zdravlja i zavoda za hitnu medicinu mijenja to su statuti e, dakle definicija opće djelatnosti znači promjene djelatnosti zavoda za hitnu medicinu mora se mijenjati Dakle, djelatnici prelazi iz ustanove u ustanovu, mijenjaju se ugovori radu i niz stvari se tu mora presložiti. To je proces koji traje od 4 do 6 mjeseci i po nekom hodogramu ima nekih 11 točaka koje se moraju zadovoljiti, to uključuje i suglasnosti donosila se odluka, odnosno sustava financiranja u, u zdravstvenoj zaštiti Republike Hrvatske, dakle suglasnost i HZZO, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, suglasnost Ministarstva zdravstva i Hrvatskog e, zavoda za hitnu medicinu, odnosno Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu. E, što će to konkretno donijeti ovdašnjim građanima? Donijet će to da će tih 115 dana godišnje u kojima sanitijski prijevoz nije bio dostupan, će biti dostupni građanima. Dakle, i danju i noću, sve dane u godini to je ono što se e, bitno mijenja u tom procesu e, prijevoza bolesnika e, sanitetski prijevoz doma zdravlja koprivničkokriževačke županije uglavnom prevozi pacijente u dnevnom ritmu dakle isključivo znači dio noći odnosno dio ranog jutra se odnosi samo na pacijente koji idu na dijalizu to je specifičan jedan dio sanitetskog prijevoza koji obavlja isto tako djelatnost sanitetskog prijevoza međutim ovaj prijevoz bolesnika u samom sanitetskom prevozu, prevoz bolesnika između zdravstvenih ustanova odnosno i od doma u ustanovu na nekakve dijagnostike i tako dalje ili iz zdravstvene ustanove prema doma se događa uglavnom u dnevnom ritmu znači između osam i 20 sati ja predlažem malo glazbe pa se vratimo natrag. Županijsko zvono. Tako evo nas natraku u županijskom zvonoj emisiji pod pokroviteljstvom Kopiličko-križevačke županije, s nama i dalje e, ravnatelj za, e, Županijskog zavoda za hitnu medicinu e, dr. Mato Devčić. E, sabor Republike Hrvatske izglasao je 21. ožujka ove godine Zakon o dopuni Zakona o sanaciji javnih ustanova. Znamo naime da je koprivnička bolnica u programu sanacije dugova. Znači li to da se odredbe ovog zakona odnose upravo na takve ustanove? Uh, u Republici Hrvatskoj su u sanaciji bile 31 zdravstvena ustava, među ostalim i dva doma zdravlja. Nisu samo bile u pitanju opće bolnice. Uh, dakle, sanacija zdravstvenih ustanova, barem prema uh, viđenju, odnosno analizi uh, aktualne zdravstvene administracije, nije polučila onakav poslovni i rezultat, a m, ni rezultat u kvaliteti zdravstvene zaštite, odnosno poboljšanju kvalitete zdravstvene zaštite, što je trebalo biti posljedica poboljšanja poslovnog okružja u zdravstvenim ustanova koje su bile, dakle te 31 zdravstvene ustanove koje su bile zahvaćene sanacijom zdravstvenih ustanova. Temeljem toga je nastala ta odluka, odnosno prijedlog izmjene i dopune Zakona o sanaciji zdravstvenih ustanova koja je išla po hitnom postupku saborsku proceduru obzirom na dug koji, novi dug koji je generiran uh, u zasnij, tim zdravstvenim ustanova u koji su bili u procesu sanacije. Mm -hmm. e, županijski su čelnici rekli da su spremni ponovno preuzeti osnivačka prava nad bolnicom i ustvrdili su da program sanacije nije uspio. E, kako vi vidite nastavak cijelog procesa? Tko će na kraju ipak podmiriti dugovanja? Dugovanja bolnica, gledajte, što se tiče uopće strukture tih dugovanja, znači to su različite, različite struktura tog dugovanja, dakle tip, tip duga unutar ukupnog tog duga o kojem govorimo, je dio prema dobavljačima, dio išao kroz projekte i kroz neke druge segmente što se tiče financiranja zdravstvenog sustava. Ono što je e, činjenica da će e, najveći dio tog duga morat, e, mora sanirati država. Mora sanirati država. E, Postojeća zdravstvena administracija ima plan koji e, će pretpostavljam biti proveden kroz dvije do tri godine. I to je realno u, u, u takvom sustavu kao što je zdravstveni sustav Jednostavno način financiranja, način određivanja cijene usluge, broja usluga koje se na tipu bolesnika provode u sustavu jednostavno moraju biti redefinirani i ono što nas očekuje sigurno u zdravstvenom sustavu. Na kraju krajeva ta dugovanja jesu generirana dobrim dijelom zbog uopće procesa i načina kako je formiranje financiran, financiranje u sustavu, jednostavno to će se morat mijenjati. A što se tiče uh, ukupnog duga, uh, sigurno će ga većim dijelom morati sanirati i država, ali će se i uh, dobar dio tog duga isto tako morati uh, financirati kroz... Uh, ozbiljnu, ozbiljnu mijenjanje strukture poslovanja e, zdravstvenih ustanova govorim sada ću reći na bolničkoj razini mada nisu samo bolnice bile u sanaciji ali dakle vrlo ozbiljni zahvati u promjeni stila poslovanja zdravstvenih ustanova znači traženje sigurno jedan od načina mijenjanja strukture poslovanja, odnosno načina poslovanja, otklanjanje kapitalnih projekata od tekućeg poslovanja, znači financiranje bilo kakvih kapitalnih projekata iz postojećeg aktualnog poslovanja ovaj, zrastnih ustava jednostavno neće biti prihvatljivo. Morat će se to uh, maknuti da bi se osigurala poslovna stabilnost, odnosno sigurnost plaća i, i svih, svega onog prekovrenih sati i tako dalje što se ostvari u zdravstvenom sustavu zbog nedostatka kadrova, zbog postojećih zdravstvenih standarda koje kažem i, i cijene usluge. Ono što će se stvarno, znači standardi i cijena usluga će se definiti, morate redefinirati u hrvatskom zdravstvenom sustavu. Ministar zdravlja Dario Nakić sazvao je ovaj petak sastanak u školi narodnog zdravlja Andrija Štampar u Zagrebu. Pozvani ste i vi. Koja će biti tema tog sastanka? Tema sastanka je primano, primano je ono što je najbitnije, a to je da se informiraju, kao što sam rekao, svi ravnatelji zdravstvenih ustanova u Republici Hrvatskoj, isključivo bolnice ne. Dakle, vojitelji hitnih, odjela, hitnih bolničkih odjela u zdravstvenim ustanova bit će informirani o uh, predstojećoj reformi zdravstvenog sustava. Uh, reforma uh, iz segmenta mm. odnosno djelatnosti hitne medicine. Kao što sam rekao, ta uh, reforma će biti višeslojna, reforma nisu nekakvi. Uh, uh, kako ih dio medija pokušava nazvati e, brutalnim e, ili e, na određeni način zlonajmeno velikim rezovima u zdravstvenom sustavu, radi se o tome da će se postojeći zdravstveni sustav u jednom dijelu nadograđivati e, segmentalno određenim promjenama u procesu. Ja sam naveo samo jedno, jedan, jedan od, a to je ova prelazak djelatnosti sanitetskog prelaza iz domova zdravlja u Zavode za hitnu medicinu. Dakle, takvim, e, takvim e, promjenama u procesu će se nastojati izazvati odnosno poboljšati dostupnost zdravstvene zaštite i osigurati ona kontinuiranost koja se stalno pokušava unatoč e, lošem poslovnom okružju i problematičnom financiranju zdravstvenog sustava održati. Mm. E, što to konkretno znači za građane naše županije pa to znači ja sam spomenuo u konkretno veću dostupnost sanitetskog prijevoza u segmentu sanitetskog prijevoza to znači da će se ono što je problematika opterećenosti sustava djelatnosti odnosno hitne medicine je to da imate one trijažne kategorije koje se stalno spominju od, od 1 do pet dakle trijažne kategorije 4 do pet koji u po svojoj prirodi nisu hitni mm. bolesnici to su primjerice bolesnici s nekakvom temperaturom bolom u leđima i nekakvom kroničnom tekobom koja je sad možda došlo u lošiju fazu. Dakle, ono što bi liječnici obiteljske medicine bez problema rješavali kroz svoje ambulante, dakle, određenim opet velim nadogradnjama i zahvatima u u zdravstvenom sustavu će se pokušati te bolesnike uh, uputiti, određenim mjerama uputiti liječnicima obiteljske medicine gdje ispadaju. Mm -hmm. evo to, to, je, to je namjera reforme jedna od namjera reforme uh, uh, djelatnosti hitne medicine u republici hrvatskoj ja vjerujem da će reforma kroz određeno vrijeme zaživjeti. mora se jednostavno uh, sve segmente zdravstvenog sustava svi, svi dionici u zdravstvenom sustavu dakle prvenstveno liječnici koji su nosioci sustava to moramo reći uh, unatoč odličnim namjerom da se i drugi, drugi sudionici u zdravstvenom sustavu govorimo o pružateljima usluga i sestrama i tehničkim službama i općim poslovima i tako dalje ali liječnici su ti koji nose sustav i liječnike kojih je ma, manjak u republici hrvatskoj moramo omogućiti tim liječnicima prvenstveno da budu dostupni bolesnicima a s druge strane da budu adekvatno plaćeni za taj posao uh -huh. e, hvala lijepo na gostovanju u emisiji županijskog zvona molim lijepo slušali ste dakle županijskog zvona emisiju pod pokroviteljstvom križevačke županije u programu Rad je o mahom zdravstvenim aktualnostima, odnosno o aktualnostima s područja javnog zdravstva, hitne medicine i sl. Danas nam je govorio ravnitelj Županijskog zavoda za hitnu medicinu i odnedavno predsjednik upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, dr. Mato Devčić. E, bilo je to sve u današnjoj emisiji, dakle emisiju je tehnički realizirao Bojan Horvat. Rad Koprivničko-Križevačke županije možete pratiti i na webu www.kckzz.hr